Iz 11 zemalja preko 500 djece i 50 judo klubova sudjeluje na međunarodnom judo kampu treningu koji se održava u gradskoj dvorani na Sokolani u Sućurcu. Judo kamp Kaštela održava se 8. put nakon dvogodišnje pauze uzrokovane pandemijom koronavirusa. Prvi je krenuo 2013. godine, sad bi trebao biti 10. ali budući da smo 2 godine pauzirali zbog korone, sada je to 8. međunarodni. Ove godine imamo oko 500 natjecatelja iz 50 klubova i 11 zemalja. I mislim da se kvaliteta pomalo povećava. Broj je tu negdje isti kao i 2020. godine, ali kvaliteta je puno veća. Imamo tu dosta osvajača svjetskih i europskih medalja, tako da to nam nije cilj da dižemo nekako iz godine u godinu tu kvalitetu. Od 8 kampova ja sam i otvorila 7. Ja mislim da nisam bila samo na prvome. I simpatično mi je to što su me novinari zvali za vidit kaj, pa me vežu, neka sam ja odbojkašica, a ne judašica. Drago mi je da se nakon covida ponovo vratio u naš grad ovaj međunarodni kamp. Neću se ponavljati s obzirom na broj sudionika, ali sve više i više raste. Ono što je meni jako drago, odnosno mislim da su judo klubovi u Kaštelima zadovoljni, da je zajednica športskih udruga grada Kaštela, odnosno grad Kaštela, da su prepoznali rezultate, pogotovo od mlađih ovih dobnih kategorija. Od ove godine oni imaju veće donacije od grada i zaista smo ponosni na našu judo obitelj u Kaštelima. I ja ovim putem čestitam organizatorima što su se potrudili da održe ovu tradiciju, jer je to jedan izuzetno lijep događaj sportski za Kaštela, jer nam dolaze sportaši iz cijelog svijeta. Bila ova pauza za koronu, ali uspješno smo je prebrodili. Ja također čestitam organizatorima i svim sudionicima na svim sportskim uspjesima. Znamo da su Kaštela sportski grad sa puno sportskih dobrih sportaša, a posebno bih istaknula judaše koji često dolaze sa medaljama sa međunarodnih natjecanja. Judo kampu u Kaštelima pridružila se i svjetska prvakinja Barbara Matić. Pa iskreno stvarno to ne brojim, znam ove bitnije medalje, to cijenim i znam pamtim dvije bitne nagrade, to su od Olimpijskog odbora kao najuspješnija sportašica za 2022. godinu i godinu prije u izboru sportske novosti također najuspješnija sportašica i to su ove dvije bitnije i prestižnije nagrade. Judo je za mene postao stvarno dio života, moj životni put. Već 20 godina treniram judo i svi ovi uspjesi su dokaz da se dobro radi i nagrade su to i potvrdile, tako da to je jedan predivno iskustvo, predivan neki način da vam se pokaže da dobro radite. Pa ovaj kamp, mislim da svi nama judašima super dođe, vidite koliko ode broj ljudi. Prve pripreme, dobar početak, otvaranje nakon nove godine, za mene stvarno super kamp. Možda protivnici nisu top klasan kao na svjetskom prvenstvu, na primjer, ali ima veliki broj i veliki izbor partnera, tako da sigurno za prve pripreme odličan izbor. Imamo predstavnike iz Srbije koji imaju viceprvak Europe Brašnović. Imamo našu predstavnicu koja je europska juniorska prvakinja i 3. na svijetu, Katarina Krišto, i tako još ostalih osvajača u mlađim uzrastima. Ponos na brojne medalje u protekloj godini nije skrivao izbornik hrvatskih ženskih judo selekcija Vladimir Preradović, koji je proglašen za najboljeg trenera u Hrvatskoj. Imali smo izuzetno uspješnu godinu, Barbara Matić je ponovila svjetsko zlato na svjetskom prvenstvu za seniore, a Lara Cvjetko je osvojila 2. mjesto, imali smo svoje povijesno finale, tako da mislim da je to ogroman uspjeh za Hrvatski judo savez. Pa prije svega to mi je izuzetna čast da dijelim tu titulu sa još 2 trenera u Hrvatskoj. Mislim da je to poticaj za daljnji rad. Naravno, to se bira tijekom svake godine, odnosno na kraju godine, s obzirom na rezultate. Ja sam izuzetno počašćen i nadam se da ću uspjeti to ponoviti i sljedeće godine. Na 8. po redu judo kamp stigli su klubovi iz Poljske, Slovačke, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Albanije, Kosova i Grčke. Krećemo sa godištem do 12 godina, do 16, to nam je prva grupa i imamo u stariju grupu, juniori, seniori i kadeti od 18 godina pa naviše.
Oni su podijeljeni znači, i ujutro znači, po 2 treninga i navečer po 2. Kroz 3 dana trening kampa sportašima je cilj odraditi što veći broj borbi i upoznati suparnike. Proba šta više različitih tehnika, uvježbavati neke nove tehnike, jednostavno podizati kvalitetu za natjecanja koja slijede. Jer sad je prvi mjesec, inače je to mjesec u kojemu se odrađuje najviše priprema i zbog toga evo naš je to prvi kamp i od našeg kampa nekako kreće sve pripreme za cijeli ovaj dio godine. Imamo prvo pripreme, olimpijski trening kamp u Mittersilu u Austriji, nakon toga nam kreće državno prvenstvo za seniore, za kadete, pa ide Grand Prix za seniore u Portugalu, pa European Open u Bugarskoj i evo, tako dalje. Pa poslije ovih priprema idemo u Austriju na trening kamp u Mittersil, znači to je prva akcija, nakon toga Barbari slijedi Pariz i onda Grand Slamovi Tel Aviv, Taškent i sve do kraja. UNESCO je proglasio judo najboljim sportom za razvoj djece i mladih u dobi od 4 do 21 godine.